Prošlotjedna rasprava o izvršenju proračuna te njegovu rebalansu na sjednici Županijske skupštine održana je mimo svih pravila, odnosno u suprotnosti s odredbama Poslovnika o radu skupštine, što nalaže da skupštinski odbor za proračun i financije razmatra predložene dokumente i donosi o njima mišljenje, rekli su na konferenciji za novinare vijećnici Hrvatskih laburista. I ne samo taj, istaknula Jelena Krpan, već o proračunu trebalo raspravljati i o njemu se izjasniti i ostalih 14 odbora. Razlog zašto svi ti odbori nisu dali svoje mišljenje je to što nisu osnovani. Točnije, osnovani su na rečenoj sjednici, ali tek poslije usvajanja polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna, što je, naglasila je Krpan, nedopustivo te dodala. Ono što je bitno je da shvatite da su definitivno izmanipulirali pravila, izmanipulirali Poslovnik. Stoga će laburisti tražiti da im se dodatno protumače odredbe Poslovnika, ali i zbog toga što smatraju kako ga vladajući interpretiraju sukladno svojim potrebama. Uz to, Krpan je ustvrdila kako je na sjednici doslovno prevarena, jer je rečeno kako će prije izglasavanja rebalansa proračuna sjednica biti prekinuta i nastavljena za 7 dana, pa će neposredno ranije osnovani odbori imati vremena proučiti predloženi rebalans. Međutim, argumentom da je preskupo plaćati još jedno održavanje sjednice, uspjeli su uvjeriti većinu u skupštini da jednostavno nije toliko bitno da Odbor za proračun i financije pogleda taj dokument. Na novinarsko pitanje, hoće li s obzirom na sve nabrojano inzistirati na rušenju rebalansa i izvještaja o proračunu, laboristi su odgovorili kako su, bez obzira što SDP-ov pravni mag Loris Rak tvrdi kako činjenica da odbori nisu o tome raspravljali nije nikakva proceduralna smetnja za njihovo izglasavanje, uvjereni da je skupštinska većina izigrala propise, te da će, poslije pravnih konzultacija, odlučiti koje će korake poduzeti.